Dakle, stvar je vrlo jednostavna. Ova odluka nastala prije svega temeljem zahtjeva koje je ukrajinska strana kao zemlja koju podržava u ovim najtežim trenucima podala zahtjev za određenu opremu. Ministarstvo obrane u suradnji sa glavnim stožerom je prešlo preko tih popisa i zajedno došlo do određene količina, određene opreme, prije svega govorimo o puškostrojnicama, strojnicama u kalibru koju je ukrajinska strana to i zatražila, koja se vodi po određenim knjigovodstvenim vrijednostima. Ministarstvo obrane kao takva je biće izuzeta sa stanja i određenim kanalima poslana Ukrajinu, prije svega kao vojna pomoć. Govorimo dakle o pješačkom naoružanju, naoružanju koje je potrebno u ukrajinskoj strani, a mi je bilo drago da je Ministarstvo obrane i glavni stožer može, unatoč tome što imamo određene skromne uvjete, možemo pomoći u iznosu koji ste čuli na vladi, dakle približno 124 milijuna. Hrvatska kao NATO članica prije svega je u svim ovim sastancima koje smo imali u posljednje vrijeme kad se intenziviralo kroz obavještene podatke stanje u Ukrajini, ono što se događa u odnosu na Rusiju, ali isto tako što se događa u odnosu na regiju. Dakle, kao članica prije svega smo radili svi zajedno na otpornosti, vlastite nacionalne sigurnosti, to smo radili kroz modernizaciju i opremanje, ali isto tako jačali naše jedinstvo kroz međunarodne vježbe i misije. Onog trena kada se na razini NATO-a stvar ozbiljno intenzivirala, dakle pokreću se određeni obrambeni planovi u kojima sudjeluje Republika Hrvatska. Kao takav mi u ovom trenutku smo kroz jednu odluku i bit ćemo odluka još ovaj tjedan na vladi, stavljamo, deklariramo naše snage, dakle one se u ovom trenutku ostaje u Republici Hrvatskoj, ne idu iznad nje, ali onog trena po uputi zapovjednika Združenih snaga, on će biti upućen na određenu misiju i operaciju. Ono čemu težimo, to bude što bliže u kući. Procedure koje se rade, koje su poznate, mi u ovom trenutku donosimo odluku na vladu i vlada ide uz potrebne suglasnosti prema predsjednika Republike, prema Saboru. Sabor donosi odluku, nakon toga temeljem naredbe se uključuje u zemlju, odnosno tamo gdje bude već deklarirana stvar. Koliko Švedska šalje, koliko Njemačka, čega šalje? Dakle, vidjeli ste dio opreme kojim su izašli u javnosti. Koliko pušaka i strojnica, broj koji ima? Broj pušaka. Dobro, može se evo reći ono ovako, ko zna taj dio, 4 brigade može se to. 4 brigade. Koliko je vrijedna jedna pušaka? Pa može ovo izračunati. Nemojte zaboraviti streljivo. Mladno. Da, nije mi uopće smiješno. Stranicu kada je spravo.